prskamo. Ko je to? Ljudi smo se uvodili. U još jednog građevinskog poduhvata Ministarstva prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine Republike Hrvatske i Agencije za pravni promet i posredovanje nekretninama, a od iznimnog značaja za život i razvoj lokalne sredine. Čestitam i gradonačelnici, čestitam posebno i našem županu Celjaku na angažmanu, htjenju, volji, koja je itekako zamjetna ovdje na području Sisačko-moslavačke županije, u koju često dolazim i u svu našu volju, u sav naš trud u vladi Republike Hrvatske da se obnovi i revitalizira Banovina i Sisačko-moslavačka županija u cijelosti. Ne bi bilo da nemamo taj odgovor, te zahtjeve, te stalno inzistiranje na novim projektima, novim obnovama koji će doprinijeti i obnovi, ali ono što je još i važnije, i revitalizaciji same Banovine. Radim. Sa uzama. Ne, nema. Vidi se koji ima baš.